U vrh Bosanskoj nadbiskupiji 2017. pastoralno-liturgijska godina proglašena je godinom laikata. Tim povodom želimo predstaviti angažirane laike i njihov rad. Jedna od takvih laikinja je profesorca doktorica Sanda Smoljo, teologinja, psihologinja, psihoterapeutkinja, voditeljica Centra za savjetovanje vrh Bosanske nadbiskupije te viša asistentkinja na KBF u Sarajevu. Sanda Smoljo je rođena u gradu na Miljacki gdje i danas živi. U katoličkom školskom centru Sveti Josip završila je medicinsku školu nakon koje je upisala teologiju. Potom je otišla u Rim na studij dubinske psihologije na Papinskom sveučilištu Gregorijana gdje je magistrirala, a potom i doktorirala 2015. godine. Član je povjerenstva za pripravu sinode vrh Bosanske nadbiskupije te vijeća za obitelj BK BiH. Naš razgovor započeli smo s naizgled laganim pitanjem o tome što znači biti laik u crkvi. Ako pogledamo retrospektivno prvu zajednicu i podsjetimo se kada su se kršćani prvi put nazvali kršćanima u Antiohiji, onda nekako meni prve asocijacije dolaze jedno zajedništvo, nasljedovanje Kristovog nauka, njegov stil života, zajedničko dijeljenje svih dobara, pomaganje jedni drugima i jednostavno je način dijeliti onaj Kristov duh i nadahnjivati se nad njim u svakodnevnom životu. Kada malo pogledamo ono što govori crkveno učiteljstvo, svakako je važno naglasiti da vjernik laik krštenjem i pomazanjem Duhom Svetim zapravo sudjeluje na trostrukoj Kristovoj službi, svećeničkoj, proročkoj i kraljevskoj. Kada govorimo o svećeničkoj službi, onda možemo to gledati ono sve što laik čini, ako čini u duhu Kristovu, sve svoj, cijeli svoj angažman, djelovanje unutar obitelji i žrtva koju prinosi obitelji, ako je prinosi u duhu Bogu, onda prinosi i duhovne žrtve, možemo reći Bogu ugodne. Kada govorimo o proročkoj ulozi, onda svakako je važno glasiti svjedočanstvo u današnjem svijetu. Biti svjedok, autentični svjedok, da ono što se živi, što se pokazuje djelima, da to potkrepljuju i riječi, a time i da djela koja čini proizlaze zapravo iz blaga srca. Važno je posebno biti autentičan u onome što svijet danas nekako u ovoj postmodernističkoj kulturi naglašava, određene vrijednosti koje nisu u skladu sa kršćanskim vrijednostima. Pa evo, smatram da bi vjernik laik trebao biti autentičan u tome i ne plašiti se raznih ideologija, ne dopustiti da one utječu na njega, nego biti čvrst i jak u navještanju kršćanskih vrednota. Kada govorimo o kraljevskoj službi, onda tu prvenstveno mislimo služiti poput Krista koji je došao ovdje da služi nama, tako i mi trebali bi služiti jedni drugima. Uvijek u tom smislu imajući u vidu da služeći potrebnima i rubnima zapravo služimo Gospodinu jer njega prepoznajemo u slabima. Kršćanin je dobio dar Duha Svetoga, tako da evo ima i tu snagu sedam darova Duha Svetoga koje mu pomažu u svakodnevnim izazovima, poteškoćama koje su u današnjem vremenu sve veće i zahtijevaju jednu autentičnu vjeru, autentično življenje kako bi se moglo svjedočiti Boga u današnjem svijetu. Aktivno je uključena u pastoral vrh Bosanske nadbiskupije od 2002. godine i prema dosadašnjem iskustvu smatra da laici djeluju u mnogim crkvenim institucijama. Na nekim župama, u nekim dekanatima, budući da sam i na terenu kao član povjerenstva za pripravu naše vrh Bosanske sinode, vidimo onda određenu raznolikost. Postoje župe i dekanati u kojima je taj angažman intenzivniji, a u nekim dekanatima je manje intenzivan. Svakako smatram, sljedeći onu Ignacijevu magis, sempre magis, uvijek više, smatram da bi uvijek trebali se više usavršavati, djelovati intenzivnije i pokušavati uvijek naš rad, naše djelovanje nadahnjivati dubinskom analizom Božje riječi koja će onda prvo naći korijena u našem srcu, a onda i u našem svakodnevnom djelovanju s drugim osobama. Zanimalo nas je i to je li dovoljno samo nedjeljom ići na mise.
Svakako da angažirani laik u crkvi trebao bi se evo oslanjati na one tri službe koje sam spominjala, djelovati u skladu s tim, ali bih evo pokušala angažman laika opisati kroz biblijski lik Marije i Marte. Sveta Tereza Avilska u svom dijelu Zamak duše kaže da je jedna kulminacija duhovnog života, osobnog sazrijevanja i duhovnog sazrijevanja nekako u sebi uključuje zajedno lik Marije koja se nadahnjuje u molitvi s Gospodinom i Marte koja djeluje konkretno. To znači da bi vjernik laik koji živi sakramentalni život, molitveni život, napajao se na izvoru u odnosu s Gospodinom, a onda konkretno djelovao, ne ostao sterilan u svojoj duhovnosti, nego otvoren, ići na periferiju, ići prema drugima i svjedočiti ono što je u molitvi primio. Da ne bi bilo onda raskoraka. Ovdje smo u molitvi zatvoreni, a onda praktično djelovanje to ne potkrepljuje. Dapače, trebala bi biti kontemplacija u akciji, ono što primimo da manifestiramo u svom radu i u odnosu jednim prema drugima. S obzirom da posjeduje neizmjerno vrijedno iskustvo boravka i života u nekoliko zemalja svijeta, zanimalo nas je njezin osvrt na razliku između hrvatskih, europskih te američkih laika. Pa evo kada govorimo o različitim društvenim, kulturološkim i povijesno različitim zemljama, onda nekako je nezahvalno praviti usporedbe. Obzirom da je naša situacija u Bosni specifična, mi smo imali tu situaciju pastornog djelovanja prije rata, u tijeku rata i poslije rata, tako da je naše djelovanje u tom smislu u odnosu na druge zemlje različito. U nekim segmentima smo u povoju, u nekima smo evo itekako napravili jako dobre korake. Stoga bih nekako više voljela govoriti o tome kako je naš sveukupni povijesni background utjecao na formiranje mentaliteta vjernika laika. Ono što se može primijetiti na terenu i nekako u radu s ljudima jeste da kod vjernika laika je nekako još ostao onaj stav da župnik treba biti animator, da crkva kao takva treba dati određene projekte, inicirati, poticati, a vjernik bi bio kao neki više pasivni onaj koji slijedi ono što mu crkva predlaži. Međutim, smatram da bi upravo trebalo doći do određene promjene mentaliteta, što već ima u nekim našim župama, gdje bi vjernici trebali biti protagonisti, doći s određenim projektima, predlagati župniku, svojim svećenicima s kojima surađuje, davati jedan zajednički odgovor i tražiti suodgovorno i u jednoj suradnji tražiti jedan zajednički način kako djelovati u jednoj interakciji. Ne biti znači samo više po strani, nego se involvirati i zajedno sa svojim mjesnim biskupom davati konkretne prijedloge, jer su i vjernici, laici svojim krštenjem, kao što sam kazao na početku, pomazanjem Duhom Svetim, pozvani da sudjeluju na trostrukoj Kristovoj službi. Kada govorimo malo o mentalitetu evo zapadnjačkih zemalja, imala sam to iskustvo i evo dar biti u nekim drugim zemljama i boraviti. Recimo ono što je mene nadahnulo za pastora koji ovdje radimo u Sarajevu jeste praksa koju radi u Americi. Djelujući u američkom Caritasu vidjela sam i pohodila sam mnoge župe gdje zapravo vjernici laici sudjeluju. Postoje stručni zapravo timovi koji su suradnici župnika. Oni između sebe komuniciraju, prave određene prijedloge, projekte i onda referiraju to župniku ili biskupu koji onda da blagoslov i podršku, a onda su vjernici laici ti nositelji tih projekata. I ono što je zanimljivo da skupine stručnjaka, laika, formiraju druge skupine tako da se, možemo reći, kreira jedan cirkularni i umreženi pastoral koji je jako dobar model, tako da je tu evo svećenik pastir, ali ima jednu svoju ekipu, jednu platformu iza njega koja ga prati, koja mu daje određene prijedloge. Tako da smatram da u tom smislu bi se trebalo intenzivnije djelovati na toj animaciji vjernika laika u župama, općenito i na razini dekanata. Nakon aktivnog angažmana u župi, fakultetu te tijekom karijere, u životu svakog laika sljedeći korak trebao bi biti osnivanje obitelji. Zato smo na kraju razgovora pitali kakva to treba biti obitelj jednog laika. Obitelj svakog kršćanina trebala bi uistinu biti crkva u malom.
Što to znači? Znači biti zajednica u kojoj je u središtu Krist. Krist je, možemo reći, ona osoba koja drži zajedništvo unutar obitelji, koji nadahnjuje supružnike da, evo, po uzoru Boga, milosrdnoga Oca, djeluju tako i prema svojoj djeci. To bi bila zajednica, je li, u kojoj osobe međusobno se poštivaju, uzajamno se ljube, međusobno komuniciraju na temelju onih vrijednosti u koje vjeruju, gdje uvijek imaju negdje u pozadini srce spremno oprostiti i bezuvjetno ljubiti na način kako nama Bog bezuvjetno oprašta svakodnevno i kako nas ljubi svakodnevno, unatoč svim nekim našim poteškoćama. Da bi obitelj kao crkva u malom zapravo mogla rasti, svakako smatram korisnim da bi svaki bračni par trebao imati jednog svećenika kao duhovnika koji bi ga pratio na tom putu. To mogu posvjedočiti iz osobnog života, jer uloga duhovnika u bračnom zajedništvu itekako ima svoju važnost, svoje mjesto, što je za naše podneblje još nešto novo, ali smatram da bi svaki, jeli, ozbiljan duhovni rast u bračnom zajedništvu nekako bio potpuni, jeli, ukoliko bi se uloga duhovnika u bračnom zajedništvu na taj način ostvarila. Svakako da obitelj, jeli, mora biti ujedinjena u molitvi. Molitva zaista je stup obitelji. Naravno, kroz obiteljski rast i razvoj, dolaskom djece, roditeljska uloga, sve to nosi sa sobom određene izazove, poteškoće, i ponekad se ljudi mogu naći osamljeni. Međutim, kada je u obitelji molitva zajedništvo duha, kada je Bog tu, onda Bog daje snagu da se ti križevi zagrle, ne da se odbace, i da se u skladu s onim vjerskim zapravo i podnesu na adekvatan način. Jer kao što znamo, obitelj koja moli uistinu i ostaje zajedno unatoč svim poteškoćama i izazovima s kojima se susreće. Vjernici laici bi se trebali moliti, sudjelovati na misi, imati sakramentalni život, a potom ohrabreni darovima koje su primili služiti jedni drugima, širiti duh evanđelja, promicati opće dobro zajednice, župe, radnog mjesta i društva uopće.